Telema Hrvatska najavio je lansiranje svoje nove usluge u jugoistočnoj Europi. EON Video Klub na PATV platformi EON TV, donoseći u Hrvatsku jedinstvenu zabavu na zahtjev. S više od 25.000 filmova, serija i dokumentaraca. EON Video Klub se može pohvaliti najvećom i najdržajnijom videotekom dostupnom svim korisnicima. EON-a, s modernim i inovativnim sučeljem, prijedlozima preporuka, personaliziranim odabirom sadržaja i mogućnosti preuzimanja sadržaja za gledanje izvan mreže. Sve to je dostupno sada svim korisnicima EON-a. Adrian Ježina, predsjednik uprave Telemača, naglašava. Cilj nam je obogatiti hrvatske domove vrhunskom zabavom i povezivosti. Fokusirajući se na pružanje najboljeg korisničkog iskustva uz najveću vrijednost. Naša strategija u kojoj korisnika stavljamo na prvo mjesto te kontinuirana ulaganja u tehnologiju i sadržaj odražavaju našu usmjerenost ka izvrsnosti i inovativnosti. Damir Rsajković, izvršni direktor razvoja proizvoda u Telemaču, dodaje, pokretanje EON Video Kluba označava značajnu prekretnicu u kućnoj zabavi, odražavajući našu predanost poboljšanju iskustva gledanja. Naša opsežna videoteka sadržaja i inovativne značajke ukazuju na našu predanost pružanju iznimnih opcija za zabavu.